je zanimljivo, odnosno više zanimljivo taj zakon o društvima od strateškog interesa, naime ja ću već očito odlučivati o cijeni koje je. Pa dakle, činjenica je da smo svi znali već mjesecima da će doći do prodaje Fortenove jer se mora riješiti ruski udio iz same Fortenove. Ona zaista nije održiva sigurno sa tim udjelom zbog rizika koje oni nose i zbog činjenice da imaju otežano financiranje poslovanja. Ono što također je utvrđeno već je da Pavao Vujnovac kao trenutno u dijelu dioničara koji odlučuje o tome ima najveći dio, da će vjerojatno imati značajan utjecaj na odluku o cijeni i načinu prodaje, a moguće je, naravno, ne možemo spekulirati, da će on biti kupac. Međutim, za nas u Saboru je jedna druga stvar po meni bitnija, a to je pitanje koncesija na javna dobra, kao što su vode, poljoprivredno zemljište, koje jesu u portfelju Fortenove, odnosno koje su njima date. Želim ovdje naglasiti da kada se radi o promjeni vlasničke strukture, otvara se prostor da davatelj koncesije, dakle Vlada ili Sabor, ovisno o tome ko je bio za koju koncesiju, da može, to jest mora odlučivati, da li će ili neće dozvoliti prijenos koncesije. Dakle, s ovog mjesta pozivam Vladu Republike Hrvatske da se izjasni hoće li promjenom vlasničke strukture dozvoliti prijenos koncesija na novog vlasnika i na novu vlasničku strukturu ili će zaštititi javni interes i povući te koncesije. Ako to Vlada ne napravi, mi u Saboru imamo drugi mehanizam za zaštitu javnog interesa u pogledu tih koncesija, a to je jednostrani raskid koncesijskog ugovora kada se radi o zaštiti javnog interesa. Naravno, o tome govorimo u kontekstu da ne znamo na koji način će zapravo se izvršiti ovaj restrukturiranje vlasništva. Međutim, ono što mi uvijek naglašavamo iz Možemo, prevelika koncentracija, dakle vlasništva velikih kompanija unutar jednog sektora, kod jedne ili dviju tvrtki, stvara oligopole i stvara koncentraciju koja je štetna za naše građane, koja je štetna za upravljanje javnim resursima, jer zapravo mi kao Vlada i Sabor gubimo polugu, štetna je na kraju krajeva i za potrošače, o čemu smo jučer govorili u kontekstu inflacije. Kada imate oligopole, ne možete kao država djelovati, a potrošači zapravo ne mogu ni na koji način zapravo konkurencijom ili odabirom utjecati na cijene. To je ono što je zadatak nas u Saboru da spriječimo i drugi zadatak je da na pitanju prijenosa koncesija ili jednostranog raskida ugovora o koncesijama zaštitimo izvore vode i poljoprivredno zemljište. U kontekstu inflacije premijer danas kaže da će nam usporiti na 6,6, a BDP će rasti. Dakle, ovako, prvo, rast nam je slab. Sve stope rasta koje mi imamo su slabe stope rasta. Prosjek, dakle, u nekakvih 10 godina rasta bio je 0,5% po godini i to je sve loše. Hrvatska zapravo zbog dugotrajne stagnacije bi trebala imati daleko više stope rasta. Tako da ova stopa nije nešto čime bi se trebali hvaliti, nego nešto na čime bi se trebali zabrinuti. To je prva stvar. Druga stvar je što se tiče usporavanja inflacije. Inflacija je usporila u svim zemljama Europske unije, kod nas puno sporije usporava. Jučer smo razgovarali o tome da nama zapravo raste takozvana temeljna inflacija, to nije dobro jer govori o tome da se inflacija ukotvila, dakle i da je ono što je Vujčić rekao, da je upogonjena najvećim dijelom rastom marže. Sada čak i ako inflacija padne na 7%, 6,5%. To ne znači da će cijene prestati padat, nego će rast i dalje, ali po stopi od 6,5%, a ne 10%. Razumijete? Dakle, cijene će i dalje rasti. I stoga, zbog toga mi tražimo da se ne posluša savjet koji je guverner dao poslodavcima, a to je da ne dižu plaće, jer je potpuno neshvatljivo zašto bi sugerirao da se ne dižu plaće radnicima kada istovremeno znamo da plaće najmanje doprinose inflacijskoj spirali u Hrvatskoj, a najviše doprinose marže poduzeća.
Dakle, mi smatramo da da, postupno plaće moraju rast kako realne plaće ne bi padale i kako ne bi zapravo proširivali bazen siromašnih. A s druge strane, da moramo udarati tamo gdje se inflacija generira, a to su marže. I to u onim sektorima u kojima su te marže najveće prošle godine, a to vam je trgovina i ugostiteljstvo, odnosno smještaj, turizam. Banožić, ja bi nije pomao gleda da uopće primjeriti zapisni zastupnici bilo koji drugi dužnostnici koji su u okej financijskoj situaciji uzimaju takve mjere? Ne. Ja sam jučer rekla, to je stvar političke odgovornosti i osobne odgovornosti, meni je neshvatljivo da bi neko koji ima 2,5 puta veću plaću od prosječne išao uzimati iz državnog proračuna koji svi plaćaju, pa i oni najsiromašniji, 25.000 eura da bi sebi subvencionirao drugu nekretninu. Ne prvo, nije da on nema stan. Drugu, a treću koju koristi, jer koristi i državni stan ovdje u Zagrebu. Znači, to je apsolutna sramota, ali to je pravo lice HDZ-a, gdje je potpuno jasno da jednom kad dođu na pozicije, oni Hrvatsku i resurse koje imamo koriste kao feud. Pa si je Banožić sad malo feudalizirao državni proračun, uzeo si komadu za sebe da bi sebi gradio drugu nekretninu u vlasništvu, a treću koju koristi. Ma mislim, evo, fuj.